27. srpnja. Iznimno je važno da budemo stvarni. Ne pokušavamo se prikazati drugačijima nego što jesmo. Ne glumimo vrline. Ne držimo se uzvišeno i ne pretvaramo se. Licemjer misli da može obmanuti svijet i vječni zakon svijeta, no obmanjuje jedino samog sebe, a zakon svijeta naplaćuje mu zasluženu kaznu. Postoji staro mišljenje da će suviše pokvareni ljudi biti uništeni. Prema mojem mišljenju, takvom se uništenju najviše približava hinitelj, jer tog čovjeka u određenom smislu više nema i na njegovu mjestu nalazimo tek priviđenja i varke. Čovjek dobrog srca postaje primjer drugima. On je više od čovjeka. On je stvarnost, sila, oblikujući princip. Zlo je iskustvo, a ne sila.